Dobrodošao u mom prvom tutorialu za stvarno početnike u FL Studio. Ja koristim FL Studio Producer Edition verziju 10.0.9 i tako. Dobro, za početnike ti sad skinuo taj program i sad ga otvoriš u prvom putu i gledaš sada sve ti nepoznato, tako to sad jednom ovdje imaš ovaj sequencer ti iskoči i ovaj browser ti iskoči i sve tako. Pod file prvo imaš new, stisneš na new, otvori ti novi prazan projekat, onda imaš new from template, ovdje imaš onda na primjer za vocoder, on ti otvori na primjer onda prazan sa delayom i sa reverbom na send 1 i 2, ili otvoriš na primjer Utility, on ti otvori projekat sa vocoderom. Ovo ti više nije projekat, više već ovaj tutorial. Tako to, mislim, da. Pod open otvara ti projects folder i pušta te da otvoriš projekte. Pod save podrazumijeva se memorisanje, onda save as new version, save new version, save as, također save new version, memorišiti novu verziju. Import, možda importiraš MIDI fajlove i bit to slice. Da eksportiraš, svejedno šta stisneš ovdje od ovih, da li WAV, MP3, OGJ ili MIDI file, dobro MIDI ne, ovi tri, on ti otvara onda ovo, pa kad stisneš na save i otvara ti još jedan prozorčić, onda su ti ovi recent projects, to si koristio, i imaš edit. Edit je zato tu da ti možeš na primjer da stisneš cut. Stisneš ti cut, ali to ti ne moraš ti sada ovdje. Možeš ti ovdje. I ovdje ti izaće cut, copy, paste, shift left, shift right i randomize. Kad ti stisneš randomize, on će ti otvori jednostavno prozorčić i možeš da ga promijeniš kako tebi. Channels. Channels su ti zato tu, tu su ti sve ove tvoje VST pluginove. Tu. Otvoriš jedan, Nexus, otvori ti Nexus. Ja, izvinite. Basic wood limiter. Clone selected, on će ti napravi kopiju od toga što si ovdje napravio. Delete selected će ti obriše uvijek gledaš gdje ti je ovo zeleno, ti ako to ti znači selected. Move selected up, to ovdje ne može, izvinite. Move selected up, iće clap gore. Group selected, filter group name, baciš ime i dobiješ grupu. U tome na primjer ovdje, add filter group, ubaciš ime, kikove i ubacuješ samo tvoje kikove unutra. Onda view, pod view to ti prozorčići, znači playlista koju bi mogao isto otvoriti ovdje ili sa lijevi klik pod pattern song mode isto ti se otvara. Onda ti isto tako piano roll ti se isto u piano rollu ubacuješ svoje note, znači ovako, čuješ, onda mixeru master, to su ti kanale gdje možda rasporediš kako tebi paše. Znači po masteru idu na sve, znači master i master, staviš klep na drugi insert i ubaciš mu reverb, ono će bude ovako. Čuješ jedan reverb, a to samo čuješ na svi VST i zvukovi
što su ti na drugom insertu. Onda imaš plugin picker. Ovdje su ti plugove. Sve što ti treba, patcher i sve. Možeš ti jednostavno uzeti ovako, ajmo sada Poison. I sad ga uvučeš ovdje. I evo ti Poison. Eto. Onda imaš tako isto project picker. Eto vidiš, znači možeš tako lijepo da vidiš da ako imaš neki projekat gdje koristiš jako mnogo, to ti je onda jako dobro. Ovako. Close all windows, zatvoriti sva prozora. Arrange, možda da aranžiraš. I ovo ti je za browser. To ti je sve ovo. Generators and use effects, to bi ti otvorilo ovdje. Options. Imaš options system MIDI, znači ako imaš klavijaturu, MIDI klavijaturu, onda spojiš i onda imaš, onda audio. Imaš driver, znači ja sada imam malo stariju moju, malo stariju sound card koja nema ASIO, ali nema veze. Imaš po general onda, na primjer ako imaš FL10, neće da ti automatski pokaže ovaj dio ove dole, o to neće da bude. Onda ideš na gdje enable legacy part and blocks, to ti je onda to dole. Ovdje možeš na primjer da ubaciš VST plugin extra search folder gdje će da ti traži VST plugave. To je normalno da će ti automatski da ti napravi taj folder ako instaliraš bilo kakav. Onda ovdje imaš na primjer akapeli matrice što sam mi ubacio da mi u browseru automatski nađe taj folder. Onda imaš project information, mada tu možeš dolje ovdje project i odmah ti izađe general i project i ubaciš sve što ti treba. Onda project general settings, to ti je to. Enable MIDI output, master sync, switches, metronom ako znate šta je, ako vam treba. Onda imate tools, to je nije interesantno, i help isto nije interesantno. Ovo ti je naravno play i pauza, a ovo je stop i vraćati nazad. Tako, to bi bilo baš, eto, ako ti sada imaš, ovdje možda otvoriš piano roll, od ovoga gdje ti je selected, znači po zelenom ovome. Ovdje otvaraš playlistu, ovdje otvaraš sequencer, ovdje da piano roll, ovdje sklanjaš browser, ovdje ti sklanjaš i otvaraš mikser. Tako. Zapravo ja mislim da je ovo dovoljno. I sada vi početnike koje ste registrovani na Balkan DJ, jednostavno ovdje dolje ispod moga videa samo napravite jedan komentar kao prvo kako vam se sviđa klip, kao drugo gdje još ne znate i gdje vam treba pomoć, ja ću napraviti klip. Tako. Onda ja dobro, ništa onda ljudi, čujemo se i bok.